Dragi učenici, dobrodošli na još jedan sat prirode i društva. Za današnji rad treba će ti tvoj udžbenik Pogled u svijet 1, radna bilježnica Pogled u svijet 1, bilježnica i ako ih imaš nastavni listići prirode i društvo 1. Danas ćete učiti o proljeću. Ponovimo. Proljeće je godišnje doba. Postoje 4 godišnja doba. Proljeće, ljeto, jesen i zima. Proljeće je godišnje doba koje upravo sada traje. Prisjeti se koje je godišnje doba bilo prije proljeća. Točno, prije proljeća bila je zima. Koje godišnje doba nam dolazi nakon proljeća? Izvrsno. Nakon proljeća dolazi nam ljeto. Ponovim. Proljeće je godišnje doba koje nam dolazi nakon zime, a prije ljeta. Prisjetimo se što se zimi događalo s našom vjevericom. Tako je, djeco. Nije mogla pronaći mjesto gdje je zakopala svoje lješnjake. Što mislite? Kako je bilo prezimiti? Gdje je provela veći dio zime? Tako je. Veći dio zime naša je vjeverica provela u svojoj duplji. Promotri što se sada u proljeće događa s našom vjevericom. Kako je odjevena? Što radi? Tako je, vjeverica izlazi iz svoje duplje, u kojoj je provela veći dio zime. Probudila se. Pogledaj kako je sretna. Veseli se toplijem vremenu. Koje još životinje vidite na slikama? Što rade medvjedići na drugoj slici? Djeco, što su medvjedi radili tijekom zime? Tako je, spavali su. Znadete li odakle dolaze lastavice? Točno, one se vraćaju iz toplijih krajeva. Promotri sliku. Po čemu prepoznaješ proljeće na ovoj slici? Kako je vrijeme prikazano? Točno, prikazano je poluoblačno vrijeme. Sada pogledaj kroz prozor. Kako je danas vrijeme? Ponovimo. Sve je toplije. Vrijeme je sunčano, poluoblačno, oblačno, kišovito. Kažemo da je vrijeme u proljeće promjenjiva. Promotri ilustraciju. Kako izgleda drveće? Tako je. Mazda zeleno drveće je zeleno. Listopadno drveće lista i cvijeta. Raste trava. Djeco, za koje cvjetove kažemo da su vjesnici proljeća? Točno. Visibaba, šafran, jaglac. Vjesnici su proljeća. Znaš li zašto ih tako zovemo? Tako je. Vjesnici proljeća već krajem zime najavljuju buđenje prirode i dolazak proljeća. Prepoznaješ li neki od vjesnika proljeća na slici? Tako je. To su šafrani i listibabe. U proljeće cvjetaju i neki drugi cvjetovi. To su, na primjer, tulipani i narcisa. Djeco, koje od ovih cvjetova možeš vidjeti u svome mjestu? Ponovimo. Visibaba, jaglac, ljubičica i šafran vjesnici su proljeća.
raste trava. Drveće liste i cvijeta. Jela i bor su zeleni. Promotri ilustraciju. Koje životinje prepoznaješ? Djeco, koje su se životinje vratile iz toplih krajeva? Točno. Rode i lastavice vratile su se iz toplih krajeva. One sada grade gnijezda i dobivaju mlade. U proljeće se neke životinje bude iz zimskoga sna. Prepoznaješ li jednu takvu životinju na slici? Izvrsno. Jež se probudio. Djeco, koje životinje uočavate na cvjetovima? Tako je, to su razni kukci, leptiri, pčele. Oni na šarenim cvjetovima pronalaze hranu. Ponovimo. Lastavice i rode dolaze s juga. Vjeverica, medo i jež se bude. Životinje gube gusto krzno. Dobivaju mladunce. Promotri ilustraciju. Kako proljetno vrijeme utječe na život ljudi? Što rade ljudi na slici? Točno. Ljudi uređuju vrtove i dvorišta. Kose travu. Sade biljke. Kako su odjeveni? Zašto? Tako je. Laganije su odjeveni jer je vani toplo vrijeme. Ponovimo. Ljudi uređuju vrtove i dvorišta. Rade na polju. Oblače majice, laganije jakne i obuvaju cipele. Ponekad nose kabanice i kišobran. Otvori sada svoj udžbenik Pogled u svijet 1 na stranici 4.8, znači 48. stranica. Pročitajte sliko priču kako biste ponovili naučeno. Tijekom čitanja zaustavi video. Sada otvori svoju bilježnicu iz prirode i društva. Napiši naslov Proljeće. Ispod naslova nacrtaj sebe prikladno odjevenog prema tome kakvo je danas vrijeme van. Sada možeš riješiti zadatke na stranici 7.4, znači 74. stranici radne bilježnice Pogled u svijet 1. Kao dodatni zadatak možeš riješiti listić Proljeće koji se nalazi na stranici 5.1, znači 51. stranica nastavnih listića Priroda i društva 1. Draga djeco, došli smo do kraja današnjeg sata. Pozdravljam te do sljedećeg puta. Doviđenja!